Evo, niste samo uskočili ovdje, nego evo, nažalost, zbog ozljede drugog Josipa, vjerojatno ćete od prve minute uskočiti protiv Latvije, pa ja, koliko ste spremni, znamo je u Leverkusenu, pogotovo posljednjih par kola igrate poprilično redovno. Da. Mislim, kao što sam i uvijek rekao, ja sam uvijek spreman, naravno da mi je žao i Jure, zato što znam kak je dečko, kak je čovjek i kak je igrač. Nadam se da će se vratiti što brže, ali ja sam uvijek spreman i tako sam i došao vam. Odlučili ste se, evo, možemo reći, na ovo ljeto otići u Leverkusen na tu posudbu i zaista pun pogodak, apsolutni, možda i momčad hit u Europi. Zadnja dva mjeseca samo pobjede, 12 pobjeda za redom, pa evo, što je nekakva tajna dobre forme i koliku ulogu ima Xabi Alonso u svemu tome? Pa mislim, trener ima veliku ulogu, vidi se kako igramo, vidi se da je to njegov rukopis, ali mogu i reći da je jednostavna ekipa u top formi i naravno da imamo i u utakmicama ono, malo i sreće, ali to smo si zaradili. Vidjet ćemo dok ne možemo dogurat, ali mislim da možemo pozitivno gledati u budućnost, ali kao što sam i rekao, vidi se da je trener stvarno sjajan posao napravio od kad je došao. Dva boda ste ispred Bayerna, pa što će vam reći u Bayernu ako im uzete naslov do kraja sezone? A ne znam, to ćemo vidjeti ako bude tako. Sljedeći protivnik Latvija, ova utakmica na Rujevici, srećom brzi gol je došao, ali najviše problema se zapravo radilo po tim bočnim pozicijama, pa s obzirom na vašu poziciju, koliko će biti to opet važna uloga da se proba doći do brzog gola? Pa bit će naravno bitno, brzi gol je uvijek bitan u takvim utakmicama da se smiri i druga ekipa, ali iako sad ne zamijemo prvi gol u prvi 10, 15, 20 minuta, nećemo mi sad nešto biti nervozni, znamo za našu kvalitetu i nama je bitna pobjeda, nebitno će biti sad 2-3-0 ili 1-0 u 90. minuta. Dalje. Hvala. Koliko uopće znate o reprezentaciji Latvije, igrali ste tu utakmicu već na Rujevici, ne spada u sam vrh europskog ili svjetskog nogometa? Pa znamo dovoljno, znamo da nisu toliko loši kako je sad bilo na Rujevici. Naravno bilo 5-0 i izgledalo, kako možemo se reći, lako, ali zaista nije bilo tako. I zato idemo u subotu sa punim fokusom i maksimalnom energijom u utakmicu. Nakon toga stiže nam Armenija ovdje na Maksimir, pokazali su se kao tvrd suparnik od kuće, nadamo se nekako da možda hoće uspjeti nešto otkinuti i Velsu. Pa naravno da se nadamo da će i protiv Velsa malo, kako se kaže, njima kras bodove, to bi nam dobro došlo, ali mi sad prvo na subotu gledamo i onda odrimo tu posao i onda ćemo gledati dalje do Armenije. Dobro, bez obzira na to što Hrvatska naglučuje samo o sebi, svi su maksimalno optimistični i pozitivni. To svakako, jer ne vrijedi drugačije biti.